Pozdrav, ja sam novi inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo BMW serija 3, 320 dizel, oznake iz 2020. godine sa pređenih 84.000 km. Vozilo nam dolazi u M Sport paketu opreme, vozilo je karoserijski maksimalno očuvano, uredno održavano. Dolazi nam sa dizelskim motorom snage 140 kW. Na vozilu smo provjerili lak pomoću uređaja, sve do nekakvih 150 do 200 mikrona je tvornički lak, iznad toga je naknadno lakirano. Ovdje su nam M Sport aluminijske felge, sa stražnje strane imamo stražnje parkirne senzore, stražnja parkirna kamera, stražnja LED svjetla, tonirana stakla stražnja. I sa prednje strane imamo prednja LED svjetla, prednje parkirne senzore i prednja svjetla za maglu. Ovdje ispod registracije nam je i radar, a na prednjoj šajbi imamo kameru za line assist i praćenje prometnih znakova. Stražnja klupa u kožnoj izvedbi, u sredini nam je Alcantara, sjedišta su maksimalno očuvana. Ovdje nam je središnji naslon za ruku sa dva cup holdera, a u sredini imamo individualni klima uređaj sa dva USB-C utora. Gepek klasični kod trojke. A sa prednje strane sjedišta su podesiva po visini, isto tako u M Sport izvedbi, maksimalno očuvana, a na vozačevim vratima 4 elektronsko podizače stakala i elektronsko podešavanje i sklapanje retrovizora. Automatski je mjenjač. Vozilo uredno radi, uredno se ponaša na cesti, nemam apsolutno nikakvih zamjerki. Ovdje nam je navigacijski sustav veliki, isto tako je i dodirni ekran. Imamo i mogućnost Apple i Android CarPlay. Ovdje imamo bežično punjenje mobitela, USB-A priključak, digitalna instrument ploča, M Sport izvedba ovog sportskog volana, predivnog, grijanje volana, tempomat nam je s lijeve strane i imamo ovdje papučice za F1 šaltanje brzina. Dvozonski automatski klima uređaj i vozačevo i suvozačevo sjedište je grijano. Vozilo smo provjerili dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nikakvih grešaka, tako da vozilo je stvarno uredno. I bit će dostupno danas na Neostar stranici, za njega zatražite probnu vožnju, gdje će biti prisutan Neo inspektor sa vama, prođemo sve detaljno. Uz auto ide 12-mjesečno Neostar jamstvo i auto je moguće financirati putem leasinga. Javite se za probnu vožnju, vozilo je za svaku preporuku.